Ovo je bio jako čudan trenutak, znači svi smo izašli van iz busa, tu je neka policijska kontrola i svi smo stali u neku ono spužvu da očistimo noge i sad vada svi čekamo tu dalje da uđemo u bus jer će nam bus doći, a bus ide do zdola, bus će doći gore i sad ćemo da ponovo ući u bus. A taman sam zaspao. Probudili smo se u našem hotelu, znači ujutru smo bili toliko umorni da smo otišli u Botswana hotel pored autobusnog kolodvora i dočekalo nas je 4 kondoma. Kasnije ću vam ispričati cijelu priču vezano za bus, zanimljivo je stvarno. Izlazimo iz našeg hotela, Gaborone hotel, kao što vidite piše iza. Ovdje smo došli, ovdje je bus. Znači stajao ujutro, u 5 ujutro i mi smo samo odavdje došli ovdje i ušli u ovaj hotel da bi prespavali. Sad je 12 sati, idemo nešto pojesti u shopping mall preko puta i onda ću vam u shopping mallu ispričati priču o našoj vožnji sinoć. I idemo u ljekarnu, vidjeti Andreje na teklo oko pa da vidimo ali možemo što dobiti na brzinu, ako ne onda ćemo morati u bolnicu. Bili smo u ljekarni i kupili smo Andreji. Dosta se vidi kako je nateklo, vidite kako je nateklo oko. I kupili smo joj sada nešto sa aloe verom i to bi trebalo proći. Ukoliko joj ne prođe, morat ćemo ići u bolnicu jer je dosta je zapravo ovdje nateklo. U ovim ovakvim slučajima je dobro imati putno osiguranje jer nikad ne znate šta vam se može desiti na putu. Kad smo stali jest, bili smo toliko gladni pa vam nisam stigao ispričati priču sa busom. Evo sad smo u taksiju, vozimo se na aerodrom i letimo za Južnoafričku republiku, za Johannesburg, i iz Johannesburga idemo za Maputo. Uglavnom, da, znači ne znam kada se zadnji put vozio takvom busu, znači bus je stajao jedno 650 puta, znači ovaj noćni bus u kojem je trebalo gotovo 12 sati da dođemo do Gaboronea. Ljudi su ležali po meni, po Andreji, znači po svuda su bili, znači oni su krcali ljude koji nisu imali mjesta za sjest, znači po cijelom podu, po cijelom hodniku su ležali ljudi, prtljaga je bila po svuda, a najgore je što je muzika pičila cijelo vrijeme, prozori otvoreni, bilo je hladno, puhalo je sa svih strana, ono u bus užas, ali dobro je, uspjeli smo stići do Gaboronea, našli smo smještaj u ovom hotelu za $30, za 5-6 sati uspjeli smo se naspavati, inače bi umrli, uspjeli se tuširati lijepo i sad svježi, odmorni, idemo na novo putovanje, idemo u novu državu, to je Mozambik, tamo bi trebali vidjeti kako ćemo sa smještajem, kako ćemo s transportima, da li ćemo rentati auto, nećemo rentati auto jer malo je problematično, nema baš buseva za doći do Šajih Šaja gdje mi želimo ići, a rentati auto kažu da ne može ići ako nije 4x4. Tako da ono, nije baš, morat ćemo vidjeti sve. Andreja, jel ti tvoje oko malo bolje? Da vidimo tvoje oko. A još uvijek ti je tu, znači ovako, baš se vidjeti na tečaj, ovako. A to je, uvijek ti nasradaš. Andreja nam uvijek nasrada na putovanjima, ali dobro, bit će sve okej. Znači ovo je najpustiji aerodrom ikada. Znači evo na imigracijskom, tu samo jednog čovjeka vidim. Znači mi prolazimo kontrolu, doslovno nikoga. Ovo je gate na kojem čekamo let. Znači ovdje čekamo let. Znači doslovno, znači nema ni jednog čovjeka ovdje. Sletili smo u Mozambik. I nisi Andrejce. Sat vremena 20 od Johannesburga. Brzo je prošao let, dobili smo klopu, vodu, kolu, sve što god smo htjeli i sada idemo napraviti vize i idemo u naš smještaj koji smo rezervirali. Prošli smo imigracijsku kontrolu i sad upravo mijenjamo novce i ispričat ću vam uskoro priču prvog doticaja sa Mozambikom. Najneljubazniji ljudi, nadam se da nisu takvi svi, ali prvi dojam stvarno, ne znam šta bi rekao iskreno, baš razočaranje. Haslanje s taksijima opet, 5 km,
70 minuta. Pitali smo tri taksija, niko nas ne želi voziti za manje, tako da šta je tu je ono. Stigli smo u naš smještaj koji smo bukirali za jednu večer, 600 kuna. I ova terasica je stvarno slatka i lijepi pogled na grad. Tamo je plaža i tu ću sutra ujutro letit sa dronom. Evo kupaonica. Stvarno je lijepo slatko, dva velika kreveta. I dječačić u sobi s nama. Ako je bilo problema, Andrea nažalost danas prije leta za Vilankulo. Trebali bi letiti iz Maputa za Vilankulo. I Andreji je baš jako, jako nateklo oko. Pa ćemo sada ići u bolnicu i ćemo vidjeti šta je s time. Evo, u ovakvim slučajima je stvarno dobro da imate putno osiguranje. Jer nemam blage veze ni koliko će nas ovo koštati. Ovako sa Viner osiguranjem bezbrižno možemo otići. Vidjeti šta se to dešava tu s okom. I ako bilo šta treba da to riješimo prije nego što danas poletimo za Vilankulo, gdje ćemo provesti 10 dana i gdje zapravo ni ne znamo da li ima bolnica ili nema. Tako da ćemo danas ići ovo riješiti. Još ovdje ima nešto. I to ćemo isto riješiti. Jadna nam se razbolela na putu. Evo ništa, dali smo policu osiguranja i sada čekamo doktora, danas upišu zapravo i da dođe doktor. Kako je Andra? Oko ti izgleda koja sam ti stvarno udario. A zatvorena ti je dosta, evo vidite tu kako je. Znači, u 3-4 dana stvarno ti se pogoršalo, full. Da, gledaj koliko ti ono, jel te svrbi? Ne, boli me. Boli te? A jel vidiš? Da. Šta i slabije vidiš, a? Na tom oko. Dobro, moramo to riješiti prije nego što letimo danas. A dobro, bit će sve okej. Okay. My eye is swollen and it's red. We were on safari for days and I was driving in the jeep the whole time. So I was thinking it's maybe wind. In the morning, one in the night. Also only feel? Three, yes. Okay. Only 3 days. Okay. And continue if it's necessary. Okay. And this Skyderm is to put here. Cream, okay. Cream, and yeah, not inside. In the, okay. Okay. Mm-hmm. Just outside. Okay. 2 times. Okay. Okay. Yeah. Okay. With the nose to make it. So antibiotic 3 times a day. Yes. Okay. Morning, middle, and evening. Mm-hmm. And okay. This one in the morning and in evening. Mm-hmm. Okay. I recorded. Now we'll go to make the intravenous. Yeah. I recorded to have it. So okay. If we forgot, yeah. Okay. Thank you very much. Yeah. Pa dobro li bi dobiš injekcije nego da ono, ja se iću u bolnicu. Dvije injekcije. Sorry? Two injection. No, one injection, not two injection. Just one? Yes. Pa jedna injekcija, okay, one. Don't be afraid. She's afraid of needle. Kolika igla, ne mogu. Da mi igraš nidl, stvarno je velika igla. To je small needle. Yes. Eto, gotovo je. E, jesi dobro? Evo, gotovo ti je to. Sad ti samo sipa unutra i to je to. You see, no problem. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Evo je račun koji smo dobili za platit. 4500, znači $150 plus još tu 942, znači to je još nekih 100 kuna cca plus lijekove koje moramo uzeti. Evo zašto je dobro imati putno osiguranje. Ok, znači ovu jednu ujutro, jednu na večer. Antihistamin? Ja. Jednu ujutro, jednu večer. Ovo dva puta, znači jedno ujutro, jedno na večer i ovo tri puta dnevno, 7 dana. Izlazimo iz bolnice, znači ukupno smo potrošili 2000 i nešto kuna samo za... cvike su ti kod mene. Ukupno smo potrošili 2000 i nešto kuna samo za jedan pregled za problem sa okom. Evo, ovakve stvari pokazuju, znači za jednu običnu stvar, koliko je bitno imati putno osiguranje. Znači samo onda ovo uzmete, odnesete u osiguranje i dobijete povrat novca. Stigli smo u naš smještaj, izgleda jako lijepo, ali mislim da će se preko dana puno bolje vidjeti, to jest ne da mislim, nego znam. Moram vam pokazati ovog jastoga. Znači ovo ima preko 2 kila mrcina. Znači ovdje je prekrasno, prekrasno. Diži, ljubavi. Ne mogu. Diži. Neću. Diži. Nemojte pitati od koga je pojao. Evo krivca. Kriva si, tako? Cijena 200 kuna. Moram vam pokazati smještaj sada usred bijelog dana. Odnosno 9 ujutro zapravo. Gledajte ovu ljepotu. Gledajte gdje je more, a ovo je naša kućica.